da se grad optužuje za Gredelj, spomenuli ste Gredelj. Ako iko ovoj državi zadnjih 10-12 godina pomogao radnicima Gredelja i Končara, onda je to grad Zagreb kroz svoj projekt niskopodnog tramvaja i prigradskih vlakova. 400 miliona eura smo uložili zadnjih 12 godina. I spasili tu tvrtku i osigurali joj posao zadnjih 12 godina. I njoj i Končaru. I samo što nismo izašli na treća tržišta. I ako ste taj oglas pročitali, onda ste vidjeli da nudim rješenje. Da ljudi ne obijaju pragove ni gradskog poglavarstva sa natpisom Bandiću gdje ćeš raditi tramvaje, niti pred vladu, jer je to naša vlada. I trebamo stisnuti glave skupa, imamo rješenje. I možemo financijski to zatvoriti. Da se naredi 5 godina napravi 60 niskopodnih tramvaja, to je investicija 150 miliona eura. Odgovorno tvrdim s ove govornice da grad Zagreb to treba i grad Zagreb, s obzirom na ukupno stanje u gradu Zagrebu, to može zatvoriti. Zajedno sa resornim ministarstvima i vladom. To je odgovor. Drugo, ovdje je kolegica Višnja Fortuna. Ja se dijelom bojim za ovo što ste rekli, a budući kako stvari stoje, ni danas rebalans proračuna neće biti usvojen. Ja bih se očekivao mrvicu razuma. Ali kada patologija je mržnja zavlada, onda nema racija, tu ne stanuje racija. Onda se ne vidi svjetlo na kraju tunela. Ja sam žalostan i tužan zbog toga. Nije Bandić vječan, još manje kolege za stolom, predsjedavajući, ili vi ovdje, ili ja. Ja jesam ovdje 13. godinu, zajedno sa nekim kolegicama i kolegama, ali nismo vječni. I postoji nešto svetije i prioritetnije nego što su naše funkcije. Ovi što jurišaju na funkcije, trebaju se strpiti, izbori će biti. Očito neće biti prijevremeni nego redovni. To je svibanj iduće godine. I moraju se ljudi strpiti. Pratite obećanja od danas do svibnja. Biće obećanja kao da smo mi New York. Proračun imamo New Yorka. Biće obećavano svašta, od besplatnog do svega. Ali to je u susret izborima. Jer kažu ljudi da se 3 puta laže najviše u životu. Prije svadbe, prije izbora i poslije lova. Pratite, vidjet ćete. Neće me niko demantirati to. Ali pustimo to. Pustimo naše i sukobe pojedinačne i različita mišljenja. Interes ljudi, a ulaganje u proizvodnju je najveći interes u kriznoj recesijskoj vrijeme. Šta mislite da mi se neko javio od ponedjeljka? Demantirao to što sam rekao? Ili pozvao na razgovor da kaže gradonačelnik da dođe resorno ministarstvo da idemo u taj projekt? Ne. Ne interesira to nikoga. Nema tu ničega. Meni se uporno kaže, poruke mi se šalju, da će rebalans proračuna biti usvojen, vidi Boga. Da gradonačelnik povuče Cvjetni trg i fontane i pothodnik. A to je gotovo, Cvjetni trg je gotov. Šta ću ja povući? Fontane, pothodnici, gotovi 75%. Isključivo u proceduri i zakonu sam to napravio. Moj je najveći krimen što sam još uvijek gradonačelnik. Ali gospodo, ja vam tu ne mogu pomoći. Do izbora. Ne mogu tu pomoći. Jedno me mogu ukloniti. To je moj krimen. Ja znam zašto se ja ne. Ja sam kriv što sam gradonačelnik. A u svibnju ćemo vidjeti. Ali do tada budimo zajedno napravimo ono što moramo, jer to od nas traže ljudi ovoga kraja. I to je odgovor na vaše pitanje. Ukoliko toga ne bude, a kako stvari sa nezaposlenima najvećinu povijesti suverene i demokratske države bilježe ovih dana mediji, ali statistika, ne samo mediji, moguće je da u tom rebalansu svaki mjesec, koji ćemo, sad sam u šali sa gospodinom Kojićem, rekao mi ćemo staviti, svaki mjesec mora slati rebalans ovoj tvoji. Kako stvari stoji. Svaki mjesec. Bojim se da nećemo u 11. mjesecu morati predložiti fond od 10 miliona kuna u uredu gospođe Fortune za pomoć onima koji ne budu mogli platiti svoju stanarinu, ne budu mogli platiti režije, ne budu mogli platiti ogrjev, hranu. Nije u pitanju pučka kuhinja. Zamislite kako u ostalom dijelu Hrvatske. Grad Zagreb ima duplo manju stopu nezaposlenosti od prosjeka Hrvatske. A 5 do 6 puta manju nego Vukovarsko-srijemska županija ili Ličko-senjska. Zamislite kako je drugdje. Ali mi smo nesretni. Nismo zadovoljni s tim što je kod nas duplo bolje. Kod nas treba biti još bolje. Ali smo nesretni zbog toga što je kod njih 5 puta lošije.
I o tome neko treba voditi račun. Oprosti predsjedniče što sam dug, s tim ću završiti. Evo, bojim se tog scenarija da ćemo u 11. mjesecu morati, očito ćemo morati svaki mjesec rebalans slati, predložiti i tu mjeru. Da imamo sredstva, jer mi ne možemo u gradu Zagrebu dijeliti sredstva mimo pravila i kriterija. A onda se ne bojim da neće to Gradska skupština usvojiti, jer je to za one najpotrebitiji, toliko razuma će ipak biti. Ne znam